duhovna tradicija, široka duhovna tradicija nam naređuje raspoznavanje neprijateljske strane na svakog časnog vojnika, bilo ih 10 nečasnih. Na svakog časnog generala, zapovjednika, bilo ih 10 nečasnih. Uspavane duše ne živu u nikakvom Armagedonu. Prvo treba sebe izboriti i obraniti, a tek onda možeš za tvojeg najbližeg pomoći njemu voditi bitku. Dobar večer i dobrodošli u besjedu kod Bogumila, jubilarnu 50. emisiju. Ako ste u mogućnosti, molimo vas ovaj večerašnji video šerajte, zalijepite na svoj vol. Prijenos. Prijenos, ovaj live prijenos koji sada ide. Ako ste u nekim grupama u kojima se i čini vam se da bi tematika mogla biti zanimljiva, slobodno i tamo šerajte prijenos. I ako imate bilo kakva pitanja tijekom emisije, onda vas lijepo molimo da ih pišete u komentarima ispod ovog videa, jer jedino u tom slučaju ih možemo vidjeti i odgovoriti na njih. Još jednom lijepo podsjećamo, pretplatite se na naš YouTube kanal, pomozite još par ljudi, a i nakon toga nastavljamo sa brojkom više da idemo u live YouTube prijenos. Tema večerašnje besjede je duhovni ratnik. Možda odmah definirati taj pojam. Što čini duhovnog ratnika? Što je on ili kako se postaje duhovnim ratnikom? Dobro pitanje. Da. Možda treba cijeli život za taj odgovor. Sam pojam, on jest definicija duhovni. Onaj koji se nalazi u duhovnom području, a ratnik koji vodi bitku. Dakle, odmah postavljate pitanje što je duhovno područje, no možda o tome nema potrebe govoriti, pošto oni koji nas gledaju, inako ljudi su od duhovnog puta, tragači su i razumiju što je duh, što je duhovna dimenzija. Dakle, za razliku od, ajmo reći, materialističke dimenzije, fizičke, neke društvene, političke dimenzije, gdje se mogu događati neki konflikti, odnosno sukobi ili ratovi, iskušenje i napasti. Postoji duhovna dimenzija. I rat kao reakcija, odnosno ono što se događa kao reakcija na neke izazove ili napade, napasti koji dolaze u toj duhovnoj dimenziji. Na duhovnom putu, onoga koji ide duhovnim putem, čeka puno iskušenja, puno napada, puno spletki, puno dušmana. Mislim, o tome uopće nema potrebe govoriti. Sve te knjige govori o nekom ratu, ratništvu, tako i Bogumili. Koje je oružje konkretno duhovnog ratnika, duhovnog bogumilskog ratnika? A bitka traje, rekli ste, neprestano. Možda prije treba odgovoriti tko napada. Tko je neprijatelj. Pošto oružje, o tome ćemo reći kasnije, naravno, suglasno o objavi. Odakle bitka? Tko napada? Tko napada? Tko je neprijatelj? Tko napada? Tko neprijatelj? Tko ne napada? Vrag. Da. Vrag, Sotona, Zmaj, Aždaje, Ahriman, Crni Bog, Zli, Suparnik, Demiurg, Prevarant i sva njegova vojska. Dakle, od samog početka odabira za duhovni put onoga koji na putu čeka sve veće i veće napade. Mislim, ne znam čiji je citat, ali obično se pojavljuje kada se u bilo kojim nekim starijim duhovnim učenjima o ratniku, o vitezu, uvijek je takav poznati slogan "Know your enemy", kao
upoznaje svog neprijatelja. Međutim, možemo li reći da je današnjem suvremenom čovjeku vrlo teško konkretizirati takvog neprijatelja? To jest, on ga ne smatra, ne vidi ga svojim neprijateljem. Da čak postoje učenja koja negiraju potrebu rata i ratništva i uopće podjele svijeta na dobru i zlu stranu, na stranu svjetla i tame, koji hoće pomiriti sukobljene strane. Ja mislim da i sami možete prepoznati taj glas tih učenjaka koji kažu samo harmonija, samo mir, samo ljubav. Međutim, duhovna tradicija, široka duhovna tradicija nam naređuje raspoznavanje neprijateljske strane. U bogumilstvu to se zove dar trezvenosti ili razlikovanje duhova. I naređuje tradicija voditi duhovnu bitku. Sam svevišnji, kako se on objavio našem pra ocu Zaratustri, objavio se kao Bog vitez Ahura Mazda. Bog koji vodi bitku i njegovi božji su oni koji se uključuju u bitku koju vodi on protiv strane zla. I onda ta bitka zapravo koju oni vode nije bitka za samoga sebe, nego praktički za čitavo čovječanstvo. Početi treba od sebe. Od sebe ipak. Naravno, mm-hmm. Da. Pošto postoje gradacije duhovnoga puta, a sve počinje od sebe. Dakle, prvo treba sebe izboriti i obraniti, a tek onda možeš za tvojeg najbližeg pomoći njemu voditi bitku, a ne za cijelo čovječanstvo. To je blesalo, znate, ići spašava čovječanstvo kad tebi kuća u neredu. Dovedi sebe prvo u red, pobijedi napasti, iskušenja, sablazni, strasti, to jest predmet duhovne bitke. A onda, što si pobijedio, možeš podijeliti kao neka pomoć sa drugima, kao alat i podrška. U staroj Sparti su govorili kada su ratnike otpravljali u rat, a onda su im majke, žene govorile sa štitom, vrati se sa štitom ili na njemu. Znači, vrati se ili kao pobjednik ili da te donesu. Kako kažu u Rijeci, krepat mane molat. Koliko znači, je današnje... Do kraja. Kaplje krvi, do zadnjeg daha, vodi se bitka. Ja ću možda procitirati iz objave boginje majke, naše velike majke, ženskog lica Boga. Citat jedan. Ona govori o tri oružja u duhovnoj bitci. Za početnike je trezvenost. Za napredne je poniznost. A za savršene je ljubav. Dakle, početnik počinje od pripoznavanja što je iskušenje, što je napast u njegovom konkretnom slučaju. Za napredne, kada tebe već napadaju neke napasti, prvo što nisu iste kao i za početnika, tam već djeluje alat poniznosti, oružje poniznosti. A za savršenog njegovo oružje i obrana je ljubav. I ona nastavlja, kaže, vrag napada trezvenika koji progledava svoje grijehe. Odstupa od poniznog i u strahu bježi od ljubičeg. Znači, napada na trezvenika, početnika, miče se od naprednog, poniznog
i užasno boji se i bježi od onoga koji ljubi. I na prvog on napada sa ljutitim bijesom. Ispred drugog poniznog on je nemoćan, a za trećeg je totalno neopasan, može se tako reći. Znači, nema nikakve snage za trećeg, za ljubičeg. Ljubiči to je stupanj Krista, pomazanika, koji živi otvorenim srcem. To je za nas ideal, smjernica, ali trezveno i adekvatno procijenimo svoje stanje i razumijemo da smo mi na početnom stupnju. I u ovom istom poglavlju, koje se zove Obici, ona govori da ako želiš izbjeći padove i nepodnošljiva iskušenja, smatraj sebe početnikom. I pad događa se od zbog neadekvatne procjene svog stupnja. Da. Misliš da si, da si nešto spoznao, da, da nešto znaš i odmah ti stiže posramljenje. Smatraj sebe početnikom, a početnik bavi se čim? Progledava svoje grijehe, kaže nam naša sveta majka. Pretplati se na naš YouTube kanal i učlani se u postrojbu našega svevišnjega. Sada kada ste čitali ovo, zaista se čine kao neke vrlo specifične karakteristike duhovnog ratnika. Obično se uz ratnika vežu takvi častan, agresivac, da, hrabar. Častan. Govorimo o ovoj pozitivnoj varijanti. Dobro. Nekog plemenitog viteza. Mi imamo pomiješanu sliku ratništva. Nažalost, pogotovo još uvijek nam svježa slika zadnjega rata. Da, i časti u tome ratu možda je bilo, ali na, na mrvice. Na svakog časnog vojnika bilo ih 10 nečasnih. Na svakog časnog generala, zapovjednika, bilo ih 10 nečastivih. Koje su još takve, ajmo reći, božanske karakteristike pravog duhovnog ratnika? Njegove osobine koje se možda tek trebaju očitovati ili koje ga čine odlučnost. Dostojnim? Odlučnost. Dakle, prvo treba razlikovati napast i bitku. Dakle, bitka nije napast. Odnosno, sama po sebi napast, napad, iskušenje još ne označava duhovnu bitku. Mnogi brkaju te pojme. Kao ja imam, kažu, ja imam bitku. Kakvu bitku imaš, brate? Muči me alkoholizam. Pa nemaš ti bitke. Ti se slažeš s tim duhom, ti se družiš s tim zloduhom alkoholizma. Nikakve bitke ti nemaš. Da, on tebe iskušava, da, on tebe napada, ali bitka počinje tek tada kada se ti pobuniš na napast. Tek onda ti krećeš u bitku i sve što dolazi sa tom bitkom. Dakle, rizik dobiti ranu, ozljedu, znači ofenziva, stega, bdjenje, trezvenost. Te razumiješ da dolazi će taj dušman, zloduh, on će tebe iskušavati, moraš ga na vrijeme primijetiti, moraš se pobuniti, duhovno naljutiti na tog zloduha, da ga otjeraš. I on neće popustiti od prvog svog poraza. On se može povući kao vuk koji vidi gladan vuk, koji vidi stado ovaca. I kad ima pastira, to je onaj trezvenjak unutar nas koji ga otjera. Ali dovoljno zaspat tom pastiru sekund. I vuk je tu i nema ovčice. Poraz. I taj zloduh, on neće odustati, recimo na primjeru tog zloduha, dušmana, alkoholizma. Ti možda pobjedio i sad osjećaš da tebe više ne muči alkohol,
gledaš kako ljudi konzumiraju vino, pivo i ti si apsolutno ravnodušan prema tome. Nemaš nikakve emocije, nikakve želje, ni pozitivne, ni negativne, indiferentan si, apsolutno. Dakle, ne dira tebe, nemaš ni strasti prema tome duhu, niti osude prema onima koji to konzumiraju. Pošto osuđivanje onih s kojima si jučer bio je priznak, odnosno oznaka da tebe još on dira taj duh, ti kao, to je zapravo obrnuta strana iste strasti. Mm-hmm. Ti kao kroz osudu podhranjuješ se, želiš onako sublimirano zadovoljiti svoju strast. Čovjek koji zaista pobjedio neko iskušenje, on je ravnodušan prema njemu. Recimo, čovjek koji je pobjedio požudu, on može se naći u situaciji nekoj gdje ima ogoljenih tijela i apsolutno njega to ne dira. On ne prisiljava ženu da se ona pokriva, zamotava, da ga ne iskusi, da ga ne sablazni. Onaj koji inzistira da žena se zamotava, to govori o njemu, da on je slab. Da on još ovisan o požudi i on je požudnik. I on svoju slabost sublimira, odnosno realizira na način da ono, ženu stegne. Isto s alkoholom. Onaj koji hoće sve birtije pozabraniti, pozatvarati u svome kvartu, govori samo o njemu, što on još pada na to. On nije pobjedio. Ali, kažem, evo, osjećaš se ravnodušno prema iskušenju, prema alkoholu. I on može te pustiti. Pustit će te ne na mjeseci, na godine. 5-10 godina on neće tebe uopće dirati. Taman dok ti pomisliš da si gotov, da si napravio taj korak napred, da si napredni. I onda on opet pojavi se. Pojavi se, a ti si već izgubio onu trezvenost, ono bdjenje na koje nas poziva majka, kažeći da bolje da sebe smatrajete početnicima. Onda ćete izbjeći neočekivanog napada. To je zapravo bilo pitanje moje sljedeće, to je koliko neprijatelj mimikrira, koliko se taj zloduh može skrivati tijekom godina i tijekom, ajmo to reći, uzdizanja duhovnog ratnika po nekim stupnjevima. Sad ću se praviti demonologom, no mi kao pastiri i kao braća iz iskustva, iako smo početnici i svjesni toga, razumijemo. I nam govori o tome objava, da neki zlodusi se ponašaju agresivno i ofenzivno. Znači, oni napadaju. To najprije duh požude, gordosti i tako dalje. Neki duhovi zlodusi pak djeluju polako, mogu pristupati, približavati se skrivečki, mic po mic, korak po korak, tijekom mjeseci. Dakle, ti čak i ne osjetiš kako taj zloduh već je blizu, već pronašao si ulaz u tvoje srce. A neki čak pristupaju revnosniku, odnosno duhovnoj osobi, tijekom godina. Znači, ima razlike kad ti ideš kroz grad i baciš pogled na neku sliku i osjetiš udarac kao neko iskušenje. Da. Tebe ono uznemiri, izbaci tebe iz duhovne sfere, iz molitvene sfere, iz stanja mira i poremeti tvoju unutarnju duhovnu harmoniju. Kao čak i povuče tebe, pokrene emociju, neke slike iz prošlosti isplivavaju.
To je agresivan i ovako snažan udarac, munjeviti napad, mm-hmm. zloduha. Da, da. A može biti tako da ta duhovna osoba i ne osjeća kako godinama zmija omotava svojim kolutima i polako stišće da. Svoj kolut i guši svoj plijen, svoju žrtvu. Može li se bez poraza steći iskustvo u duhovnoj bitci? No, ima takva izreka da onaj koji je, sad ću parafrazirati, on se kaže kao pretučen ili potučen vrijedi 10 netučenih. Odnosno, veteran ranjen i poražen i više puta svakako vrijedi 10, a možda i 100 onih koji još nisu ni osjetili miris baruta, odnosno nisu nikad bili ubici. Koliko god su nabrijani i hrabri i ovakvi odlučni, veteran je veteran. I poraz se računa kao postignuće. Ako on napravio zaključke, proanalizirao i sljedeći put u istoj situaciji je ipak pobjedio. Nije u redu ako on stalno pada. Da, to nije u redu. Naravno, da. To govori o tome što on ne zna se ponašati u duhovnoj bitci. Ili ne vodi duhovnu bitku, ili nepravilno je vodi. Kad smo već kod bitke, duhovni ratnik kao vještinu mora poznavati taktiku i strategiju da. Duhovne bitke. I to je predmet naših internih poučavanja, gdje starija braća, starije sestre darežljivo i mudro dijele svoje iskustva, prenoseći ih na nove, mlađu braću i sestre. I poučavaju ih što znači taktika duhovne bitke, kako se pripremati, kakva već po defaultu čekaju iskušenja početnika. Dakle, otprilike se već zna, znači duša koja je došla, prvo ona otvorila srce, uči se analizirati one svoje grijehe, mi smo rekli trezvenost pregledavanja na grijehe, i već se zna što tebe čeka. Kakva strast, kakva napast, kakav zloduh, kakav dušman će ovu večer, ovu noć tebi doći. I upućuju, znači, kako izbjeći. Prije sna, recimo, idi se okupaj ledenom vodom. Onda ti nećeš potonuti u rupu nesvijesti kad će tebe u snu svladati neki zloduh. Nego ti ćeš drijemat i biti u stanju napola budan, napola spavaš, odmaraš i u stanju si lucidnog sna kada možeš kontrolirati svoje stanje. Kada u tom stanju odmora, stanju sna, tebi ne može doći zloduh. Recimo, neki imaju tam iskušenje po noći, sanju tam bludne snove. Po danu toga nemaju, a onda im se osveti vrag po noći. Ili tam opet taj duh alkohola. Kao, ti si došao među braću koja to ne radi, ali ti ne možeš se zatvoriti u pećini. Mi smo ipak zajednica i pokret apostolski, vjesnički i inače duhovna osoba koja nije vjesnik, nije duhovna. Duhovna osoba mora biti vjesnik, mora biti apostol, mora biti na ulici, u noćnom klubu, u najgadnijim smetlištima čupati duše od tamo. Nije dovoljno ni samo molitve, iako molitva je veliki trud i posao i to je isto segment bitke. Ali treba ići kod ljudi. I na to zabranjuje zapravo religiozna institucija koja sama izgubila duh vjesništva.
samo srž, prirodu vjesništva. I onda zabranjuju i drugima koji imaju taj žar, prozivajući ih fanaticima, hereticima, sektašima, ode gnjave tamo na ulicama sa stolićima, sa knjigama, idu, kucaju na vrata. Nema ništa lošeg u tome. Da, zašto ne? Zašto uopće mi bojimo se da nam netko pokuca na vrata da. I nešto nam kaže? Dobar, topli savjet. Ma čak osoba koja ima suprotne stave s kojima se mi da, ne slažemo. Zašto ne? Zašto ne? Zašto mi ne pogledamo ga, ne poslušamo ga? Ne moramo se složiti. Ali možemo ga počuti. Jer on je onako živi pored nas. I on ima svoje stave. Zašto se mi bojimo? Zašto mi prihvaćamo tu jadnu taj jadan pristup tjerati, začepiti usta, zatvoriti ih, prognati, a podsvjesno spaliti, uništiti, udaviti. Po čemu se mi razlikujemo od onih srednjovjekovnih inkvizitora ili onih donatora inkvizicije? Bili su donatori koji su donirali drvo za lomače. I bili su ponosni na to. Pretplati se na naš YouTube kanal i zadobit ćeš duhovni mač. Mi sad kao ne spalimo, ali ovako sa psovkom otjerati osobu koja je došla, donijela tebi vijest. Sad ne želim čak imenovati neku duhovnu zajednicu. Nije bitno. Ali sama reakcija da ja bježim, ja zatvaram se, ja se ponašam agresivno, arogantno, govori najprije puno o meni, a ne o onoj osobi koja pristupa. Šta, njemu srce gori njegovom vješću. Ne mora značiti da ja ću razdijeliti s njim njegovo vjerovanje. Ali i čak ako on po mom mišljenju u zabludi i ne gleda drugačije od mene, čak i možda suprotno meni u nekim stavovima, mi se totalno ne slažemo se, ali ako on ima u sebi žar vjesništva, znači on ima jačeg duha i čak i možda i bliže istini nego ja koji navodno znam, razumijem, vjerujem i mislim da sam u pravu po nekoj rodnoj tradiciji ili po svom obraćenju, odabiru vjere, ali srce mi vrelo mlako. Ono mlako srce za koje Gospodin kaže u objavi Svetom Ivanu u Apokalipsi da takvog će Bog ispljunut iz svojih ustiju, mlakog, bljutavog. I džabe što ti imaš neku svoju svetu knjigu na polici, ona se pokriva prašinom, ti se lupaš u prsa da tvoja vjera je ispravna, a srce tebi mlako. Nema vatre u tvome srcu, nisi vjesnik, nisi apostol, onda nisi ni borac, onda o čemu pričam. Koje bitke duhovni ratnik pobjeđuje sam, a koje zajednički? Jel možemo tako nešto odjeljivati uopće? Možda je pre... Meni preisključivo. Osobno, meni, da, nerazumljivo pitanje. Kolike u duhovnoj bitci, koliko može biti podrške, pomoći onih istih duhovnih ratnika, recimo bratstva, sestrinstva, nebitno, koliko to može biti pomoć u duhovnoj bitci i razlog pobjede? To je retorično pitanje koje je uopće očigledno. Kao neku manju strast pobjedi sam, neku veću osloni se i ufaju pomoć bližnjih. Vrijeme nam curi, a imali smo pitanja u komentarima, predlažem možda da ih pogledamo. Okay. Odgovorimo, to jest. Bilo je pitanje kakvu obuku treba proći da bi se postalo duhovnim ratnikom.
Je li to poziv za svakoga ili za odabrane? Naravno, teško izvježbat neku duhovnu snagu kod sebe, kući. A da nisi uključen da. U neku formaciju, duhovnu postrojbu, ajmo tako reći. I mora, kao i u bilo kojoj vještini, mora biti i mentorstvo i s kim ćeš to vježbati, i savjet, i oslonac, osjećaj ramena. Sve to ima smisla, naravno. Da. Na koji način prepoznati i upoznati neprijatelja, njegove jake i slabe strane, prije stupanja u duhovnu bitku? To bi značilo po pitanju, valjda, nanjušiti i znati. To je doživotni proces, proces da. Pripoznavanja zla. Zlo je, može se reći da je, ima gradacije. Da. Ono, ima cijeli spektrum. Od očiglednog, grubog, očitog, vidljivog, do toliko perfidnog, čak omotanog u lijepu neku finu, čak i potrebnu formu. I pripoznavanje zla, odnosno razlikovanje zla kao suprotne strane koje tebe iskušavaju i želi privući na svoju stranu i tebe učiniti svojim provodnikom, i to govorimo u sebi, progledavanje na to zlo je proces do zadnjeg daha. Što znači bitka na život i smrt za današnjeg čovjeka i kako pobijediti u toj bitci? Ima, tu bitku definira cilj. Mm. Dakle, ako ti je cilj postati savršeno dobar, apsolutno dobar, postati nositelj savršenih ideala, odnosno vrijednosti, poput mudrosti, ljubavi, dobrote, čistoće i tri točkice, onda ćeš biti spreman voditi tu bitku, ono, ne po život, nego po smrt. Ali ako tebi nije toliko kardinalan cilj, toliko radikalan cilj. Znači, ili sam s Bogom, ili sam negdje između. Znači, ako sam s Bogom, onda to je to bitka, to zaista krepat, mane molot. Mm. Dakle, umri, ali nemoj se predati. Ako tebi cilj pobjeda. Ali ako tebi nije cilj pobjeda i cilj zaista sve do zadnje trunke, do zadnje mrvice, do zadnje mrlje istjerati zlo iz sebe, a zatim tu bitku proširiti na druge, ne možeš se pomiriti da ono, čini se da si dobar, ali pored tebe ljudi su napadnuti iskušenjima i strastima, a ti njim ne pružiš ruku pomoći, a to znači da moraš stupiti u borbu, u bitku i za njih. Za njih, da. Onda nema kod tebe takvog, takvo pitanje za tebe ne vrijedi. To čovjek za tebe će biti onako malo uplašljivo, kakva bitka, krvava bitka. To su oni gubitnici koji spremni se predat u znajmanju prijetnju. Slabići, a mi smo ti slabići koji smo bili zlostavljeni, poniženi, posramljeni, smijeni 100.000 puta. Da. I 100.000 puta smo se predali. I digli smo ruke. Ispred zla, nekakvog nevidljivog ili vidljivog, personaliziranog, obličenog u nekoj osobi. Ili ne moralo tako biti.
predali smo se, popustili, pali smo i s tim izdali smo samo svoju prirodu. I sad, hoćeš li ti ostati u takvom stanju poraženom? Ili pak ćeš reći, ne, ja više neću se posramiti, neću barem popustiti. Da, zlo je veliko i možda u datom trenutku ono puno jače od mene i mojih mogućnosti, ali ja ipak stajem na stranu Boga, pozivam ga sebi u pomoć i kažem zlu svoj odlučno ne. I sad nađi se, gdje si ti? Da. Da bi postao pravi duhovni ratnik, pretplati se na naš YouTube kanal. Kakvu pomoć i alate čovjek dobiva u Bogumilskoj zajednici na putu duhovnog ratnika? Svo više tisućljetno iskustvo velikih i malih svetaca, djedova. Dakle, ta riznica je prepuna. Sad da krenemo nabrajati, neće biti nam dovoljno ni 100 godina koliko toga ima u pomoć. Govorimo o praktičnoj pomoći, ne o teoriji, nego o praksi. Samo uzmijete knjigu Majke Eufrozinije, pročitajte. Ali čak ni knjiga nije toliko vrijedna koliko vrijedna su braće i sestre koje su očito na većem stupnju od mene početnika. Da. Kad sam došao, vjerujem i vi, u našu zajednicu, pogledali smo ljudi oko sebe i rekli, ovo su anđeli. Da. Da ne kažem im u sablazan, ali za mene osobno to su bili nadljudi. Da, da. Isto iskustvo sam imala. I rekao, od ovih ja ću učiti. Da. Želim sva braća i sestre, a da ne kažem o stariji braći, odnosno oci i majke, to su bili ono, polubogovi. U mojim očima, iz percepcije svijeta iz kojega sam došao. Apsolutno. Gdje dvoličnost je bila totalna norma. Trostruki način života, bilo nešto u čemu sam uspjevao. Stalno maskiranje, gluma, mimikrija, podlost, lukavstvo, bio norma života. Ja sam došao u zajednicu gdje je bio totalni kontrast. Gdje onaj brat koji možda sebe percipirao kao najnižu osobu, kaljužu i ono, gubitnika, za mene on je bio 10 milja ispred. Da. I tako i je. I da Bog da tako i ostane. Da. Što ima još pitanja? Ne, to su bila sva, jedino možemo pogledati ako je bilo novih komentara. Što je bogumirski mač, ajmo ga tako nazvat, što je mač duhovnog ratnika, a što je štit? Trezvenost. I jedno i drugo. Dobro, ima tam konkretne već alati, tipa pravedni gnjev, pobuna, konkretne molitve koje tebe ojačaju. Probuđuju i da, jačaju. Praksa konkretna, ledena voda, klanjanje, post, ponekad ključevi, odnosno oružje, može biti uopće paradoksalno. Tebi neće pomoći ni molitva, ni post, ni klanjanje, ništa. Tebi će pomoć da se makneš iz svoga grada. Da. Ili iz kuće pobjegneš, sada moraš izaći, promijeniti apsolutnu sferu. Mm. I takvi ključevi. Dakle, to je sve vrlo individualno, vrlo konkretno za određeni slučaj. Da. Ali, kažem, to je toliko bogatu riznicu imamo. I to se prenosi od srca prema srcu, iz srca u srce. To čak nema kod nas one brošure da, za sve slučajeva života. Citate Mao Tse-tuna. Da, da.
za sve slučajeve života, on je sve rekao i sve objasnio. 50 praktičnih savjeta za duhovnog ratnika. 50 tisuća. Je li danas mi živimo u vrijeme armagedonske bitke? Je li se duhovna bitka opet povećala? Neko živi, a neko i ne. Da. Uspavane duše ne živu u nikakvom armagedonu, u čijim pojam eshatologije, kao završetak vremena, je stran i oni čega ismijavaju. Kakav smak svijeta, kakav posljednje vrijeme, to su gluposti. Međutim, koliko ima vjernika, recimo tam, kršćana ima 2,5 milijarda, muslimana ima milijard i po još tam ostalih vjera. Abrahamske vjere, tri grane, oni naređuju imati svijest eshatologije, živjeti u tim posljednjim vremenima, ovdje i sada. Međutim, malo unutar tih religije, onih koji zaista imaju taj oštri osjećaj u sebi da su vremena posljednja. To su pojedinci. I rečeno u otkrivenju, u objavi, da na kraju bit će malo stado. Mala džuma, malo stado, mala zajednica, mislim, malo. To može biti tisuća, može biti milijun, može biti 100 milijuna, ali ipak veći dio ljudi spavaju, spavat će i za njih oni uopće nemaju percepcije događaja. Znači živu onako, ploveći niz vodom. Krist je govorio, ljubi svog neprijatelja, tko tebe kamenom, ti njega kruhom, okreni drugi obraz, koliko je to strategija govori, to dobrote. Je, treba razumjeti, on je govorio o ljudima. Mm-hmm. Neprijatelja mm-hmm. u obliku čovjeka, ali nije govorio o zloduhu. Da, to možemo raščaviti. Prema zlu da. I zloduhu, Krist je bio vrlo oštar. Mm. A prema čovjeku treba uvijek imati milosrđe, ali to smo spomenuli, to je udio i odnosno stupanj već savršenog. Ljubavi odgovarati na zlo koje se tebi čini. Ja osobno ne mogu za sebe reći da sam sposoban sa ljubavlju okrenuti drugi odraz. Obraz i kao zagrliti onoga koji tebe ubodi nožem. Valjda stupanj pomazanika jedino. Mi se težimo visoke prema duše, to. Mi kad čitamo hagiografije, životopis naših predaka, kakve su oni prošli kalvarije i imali obećanje, kad su, znali su da će ih uhapsiti, da će ih mučiti žestoko, teško i to godinama mogli ih mučiti, na kraju će ih spaliti svejedno. Što god da kažu, što god da priznaju, svejedno će završiti u lomači. I oni su na sebe uzimali obećanje, su davali obećanje, prvo ne osuditi svog krvnika, a drugo zadržati srce otvorenim i odgovoriti ljubavlju na mučenje. E sad, mi se zanosimo tim velikanima i u srcu maštamo barem malo se približiti takvom idealu. Ali da nas pitate jeste u tome, mi bi rekli daleki smo još od toga. Ja bih za sebe rekao da dalek sam od toga. Apsolutno, da. Bila je jedna preinaka pitanja koje smo imali. Ako ništa ne činimo, ako ne stupamo u duhovnu bitku, je li onda osoba umire iznutra duhovno? Pardon, možete... Ako ništa ne činimo, ako ne djelujemo iznutra, ako ne stupamo u duhovnu bitku,
Je li onda... Onda poražavamo, ona nas poražava. Neprijatelj nas porazi. Ona zarobi da. I mi ćemo biti njegov rob. Mislim, to je kao bilo koji rat. Dođe ti neprijatelj u tvoju kuću, ako ti ne pružiš otpor, on će tobom vladat. Bilo koje iskušenje, strasti, ćeš biti rob strastima, zlu. Koliko svaka osobna pobjeda duhovnog ratnika doprinosi pobjedi sveukupnog dobra na zemlji? Mi vjerujemo da doprinosi. Mi vjerujemo, to je polazište naše, temelj vjere, da naše iskušenje podhranjuje veliko zlo. Znači, moj pad daje podršku zlu da čini, da napada druge. Ali i moja pobjeda isto tako pomaže drugima pobjediti zlo. Barem isto zlo, isto i zloduh kojega sam ja pobjedio. Nekako zaista human način života. Imati takvu misiju, osvijestiti to. Pogotovo u bratstvu, sebe. Pogotovo ako mi živimo u bratstvu, odnosno sestrinstvu kao zajednica, a mi vjerujemo da treba se ujedinjavati u zajednici, možda o tome treba besjedu govoriti, možda je toliko očigledno da ne znam koliko uopće ima smisla o tome govoriti. Banalno. Očigledno do banalno. Ako povezani smo našim duhom, našom vjerom, obitelj smo, zajednica smo, onda djeluje ona parola, jedan. Svi za jednog i jedan za sve. Mm. Jedan za sve i svi za jednog. Dakle, to je to i vrlo jednostavno. Da. I to je uvjet složenosti, združenosti, to je ona šaka od pet prstiju, kad ju stisneš, onda možeš pružiti otpor. A pojedinačno svaki prst se može lagano slomiti. Da. Malo smo i prešišali vrijeme besjede. Hvala vam na večerašnjoj besjedi. Hvala vama. Podsjećamo još jednom. Pretplatite se na naš YouTube kanal. Pratite nas i na Mixcloud za one kojima je nekako ugodnije slušati besjede u audio verziji. Ovaj live prijenos koji još malo ide, još kratko live, slobodno šerajte, podijelite na svom zidu u nekoj grupi i pratite nas i dalje. Mogu dodati, znači u tijeku live prijenosa molimo vas, dok još smo na Facebooku, šerajte ovaj prijenos sebi na zid ili u grupu u kojoj ste učlanjeni. Da. I s tim pomognite povećati gledanost uživo. I sad probat ćemo uskoro streamat preko YouTube-a i blizu smo onoj brojci koja omogućava takav da. Live streaming. Probat ćemo, bit će neke korekcije, dat ćemo do znanja. Da. Još jednom se ispričavamo na našem takom laičkom pristupu. Mi zaista priznajemo svoju slabu spremnost i znanje. I drago ako podijelite i svoje znanje i iskustvo, pomogite savjetom. Bićemo zahvalni. Javite se ili u inbox da. Ili da. Na komentar, na mail. Svaka pomoć je dobrodošla. Apsolutno. Hvala vam i vidimo se sljedeći petak u 20 sati u još jednoj besjedi.